Dobar dan, dragi moji gledatelji TV mreže, ja vas najljepše pozdravljam. Ovo je TV Užanca, naša emisija koja se bavi zaštitom hrvatskog i dalmatinskog etnosa. I danas smo ponovno ovdje u Vrletima Mosora pred jednom od najznačajnijih hrvatskih crkvenih građevina, crkve Svetoga Klementa. Malo ćemo ovdje danas, kako kažu Splićani, napraviti džir. Tu će nas provesti Mladenka i Pavo Grujica iz udruge Sveti Klement, a čut ćete tijekom naših emisija i prigodne napije, vidjeti fotografije. Sve u svemu, ostanite s nama, sigurno nećete pogriješiti sljedeći 20 minuta. Dobar dan, draga Mladenka. Dobar dan. Kako bi našim gledateljima, recimo, ukratko rekli ljudi koji smo ne znaju ništa o Svetome Klementu, di smo, da im kažemo koliko je to bitni prostor u kojem se nalazimo? Nalazimo se ispred crkve, starohrvatske crkve Svetog Klementa, to je zavjetno opće poljičko svetište iz 12. stoljeća i nalazimo se ispred najstarijeg groblja u Poljicima koji je osobiti spomenik hrvatske kulture. Crkva Svetog Klimenta bijaše rasadište sakralne i kulturne pismenosti srednjovjekovja. Ovdje su boravili poljički popovi glagoljaši sve do 1750. godine prije otvorenja glagoljaškog sjemeništa u Priku. Došli smo do samoga praga crkvića Svetoga Klementa, pa da sad nešto i o ovom samom zdanju doznamo. Iz kojeg stoljeća u biti uopće datira crkvića, Mladenka? Crkvica datira iz 12. stoljeća, ona je u više navrata pregrađivana i dograđivana. U 14. stoljeću ona je dobila ovaj svoj trijem, otvoreni trijem na pročelju i sa sjeverne strane, da bi u 15. stoljeću dobila jednu znamenito osmero strano svetište koje se ljepše vidi bočno sa svojom kupolom. I tu se upravo vidi upliv antičkog na srednjovjekovno graditeljstvo tada u Dalmaciji, u ovom slučaju uticaj mauluzeja, Dioklecijanovog mauluzeja iz Splita. Nakon toga ovo je romaničko-gotička crkva, došlo je do gradnje gotičkog svoda u kojeg se dolazi sa bočnim stepeništem kroz vrata koja su prenešena sa staroga zdanja. Na pročelju vidimo još i zvonik na takozvanu preslicu. Dobro, koji su to recimo dokazi, recimo može naše glede zanimati i pisani ili koji nam dokazuju da se ovdje pisao taj legendarni poljički statut? Baš u prostorima crkve, kako je to izgledalo, ima li neki povijek? Sami poljički statut koji se čuva, statut koji se čuva u Zagrebu u Akademiji znanosti i umjetnosti iz 1440. godine, mada je poljički statut imao svoja prijašnja izdanja još iz 1322. godine, kada je ugarski kraj njega odbio, imao je samo 18 članaka, dakle, on je imao više svojih redakcija. Posljednja se čuva u HAZU u Zagrebu. On je pisan ovdje, čak se zna i postoji podatak da je upravo ispod ovoga trijema i onda se to poklapa s onom činjenicom da je on nadograđivan u 14. stoljeću. Kaže i ona popularna i najdraža nama svima Poličanima rečenica, kaže pop Jukan i pop Ivan prepisivaše Poljički statut, upisaše rečenicu pod člankom 59b, neka svak živ more biti. Dakle, postoje zapisi
koji nam svjedoče da se on pisao ovdje. Poljički statut se pisao ovdje zato što su ovdje boravili popovi glagoljaši. Sveti Kliment kao crkva nazvana prokurator svih crkava bila je bogata sa zemljištem. U to vrijeme je to bio i razlog da su oni mogli dobiti i doći do tog skupocjenog materijala za pisanje. Ovdje su se školovali novi popovi glagoljaši, vikari, kančeliri, dakle sve do otvorenja sjemeništa u Priku. Možda je zanimljivo reći kako su živjeli popovi glagoljaši. Popovi glagoljaši su živjeli sjedinjeni sa svojim pukom. Oblačili su se, odjevali su se kao puk, radili su, obrađivali su svoje zemlje, živjeli su sa njima. Živjeli su i duhom i tijelom sa svojim pukom. Oni su uistinu utemeljitelji naše, možemo reći, hrvatske pismenosti, jer Poljički statut je jedan od najvrijednijih pravno-povijesnih spomenika hrvatskog srednjovjekovja, odmah uz Vinodolski zakonik. Evo nas, dragi moji gledatelji, tu ispred crkve Svetog Klementa, ovdje sa strane, prije smo bili na Trijemu. Dakle, o čemu je sad, Mladenko, ovaj prostor toliko isto značajan? Kao što sam i rekla, iza nas se nalazi osmerostrano zdanje sa kupolom koje prikazuje utjecaj antičkog na srednjovjekovno graditeljstvo u Dalmaciji i utjecaj Maulozeja iz Splita od Dioklecijanovog Maulozeja. Iza nas se nalaze nad kamene starohrvatske ploče koje su ukrašene sa starohrvatskim kršćanskim znakovljem i glagoljicom koji nam govore o povijesti ovoga mjesta i o starini ovog groblja koje je najstarije groblje u Poljicima gdje spavaju ili snivaju naši bratimi zagrljeni ovdje u krilu vječnosti čekajući svoje uskrsnuće. U ovom groblju, u ovom žarištu pismenosti nastao je najvrijedniji kulturni spomenik, najvrijedniji povijesni pravni spomenik Poljica i Hrvatske, Poljički statut. Zbog čega je taj Poljički statut toliko bitan? Kaže se da je demokracija nastala davno prije nego bilo gdje u Europi, upravo ovdje. Od običajnog prava koje je bilo tipično za sve rodovske zajednice, on se polako kodificirao i dobio u tom vremenu svoju čvrstu pisanu formu, dakle taj Poljički statut koji je bio sastavnica takvih uredbi koje su bile toliko čovjekoljublje, koji je zračio humanizam, ali koji je bio i oštar i strog u svojoj mjeri, ali on je i na njega su se Poljičani tako reći zaklinjali kao svoju narodnu svetinju. Zbog čega? Poljički čovjek je bio prožet sa i taj Poljičkim statutom, zakonikom. To su bila u biti njegova ljudska prava koja su bila pohranjena kroz te sve članke u statutu. A on je, pored te svoje svog odnosa prema zajednici, nikada nije zaboravio koja je njegova vrijednost i koliko se on prema zajednici mora davati i taj balans između pojedinca i zajednice, ta demokratija, biranje svog vladara, svog velikog kneza gledajući ga u oči, poštivanje svog bratstva i svog zajedništva u čemu su oni uspjeli kroz tolika stoljeća sačuvati Poljica kao zajednicu.
Evo da, dakle, tu je i Pave Grujić s nama iz društva, kulturno-umjetničkog društva Sveti Klement. Crkva i danas se služe svete mise ovdje ili ne? Je, danas se služe svete mise ovdje. Najglavnija misa je u biti na dan Svetog Klimenta, 23.11. kada se slavi naš patronat, zaštitnik. Prije je bio zaštitnik Župe, danas je Sveti Luka zaštitnik Župe. Ali i na dan, dušni dan i svi svete, još nekoliko misa kroz godinu. Ali ja se ne bi osvrnio na te današnje mise, ja bi se osvrnio na ono što je nekada bilo. Znači, nekada u povijesti, i čak i ranoj povijesti, nedavno je Sveti Kliment puno više značio. Sveti Kliment je primao na tisuće hodočasnika iz Hercegovine, iz Južne Bosne, od svakle. Znači, ovdje je bilo mjesto hodočašća i blagoslov stoke. Danas taj blagoslov se pretvorio u blagoslov automobila. Jedan po meni simpatičan način, nastavak neke tradicije, ali šta bi ja htio kazati, da je naša ingerencija i snaga našeg kulturno-umjetničkog društva i nas nekolicine, da se vrati taj jedan dio običaja, da se vrati ta sinergija, ti broj ljudi, hodočasnika u Sveto Kliment kako je nekada bio. Sveti Kliment je po meni zaboravljen najprije od nas, pa sviju ostali. Ovo je crkva prevažna da bi je u ovakvom stanju držali, da bi je u ovakvom stanju gledali. Znači, kažem, samo kritično zaboravljena je od nas i od svih ostalih. Ona je pod zaštitom Ministarstva kulture. O njoj brigu vode danas mještani Gornjeg Sitnoga. Svi je svojataju, ona je naša, ali malo ljudi brine o njoj. Iako nam moram priznati, izneću vas prekidano, ovako djeluje kad neko dođe po prvi put kao i ja, kao jedan dosta uređen prostor. Ona je uređena, ona je zadnji put uređivana snagama i sredstvima mještana Gornjeg Sitnog. To je taj dio. Ministarstvo kulture nije tu uložilo nešto, situacija je takva kakva je. Ali to je sad jedna druga priča, mene interesira ova priča o proslavi Svetog Klimenta, o hodočasnicima, o ljudima koji su tu dolazili, o jednom misnom slavlju koje se ovdje događalo svake godine, što je bio pojam za Poljica, što je bio pojam za Srednju Dalmaciju. Neko će reći, Pavel, da je to možda sa utopijsko očekivati ponovo takav broj hodočasnika i koji dolaze svoju stoku blagoslija, da je to ono, to je ono nerealno, reći neki naš gledatelj. Ja mislim da je jedan dio nerealan, naročito što se tiče te stoke, blagoslova stoke i toga svega ostaloga. Ali mislim da možemo svi zajedno, počevši, ja neću sad ovdje imenovati tko bi trebao najviše tu dati snage, ali mislim da možemo i moramo prvo dignuti, znači, taj bar taj dan, 23.11. kada je Sveti Kliment, po pitanju brojnosti, većim dolaskom na misno slavje svih nas Poljičana. Reste meni, je li ovo jedino groblje, ili ima i drugih groblja ovdje u Sitnom i Poljicima? U Gornjem Sitnom nema drugih groblja, ima jedno iz srednjeg vijeka, ispod jednog zaseoka tamo Lolići, to je napušteno staro groblje koje još nije istraženo. Ovo je jedino mjesto ovdje koje ima, jedino groblje ovdje tu. Poznato je da je Sveti Jure i Gata, da su bila u povijesti centar političke moći, jer se većinom birao knez u Gatima i na Svetoj Juri. To je poznato, ali Sveti Klimenat je bio centar pismenosti Poljica, centar pismenosti, i to je taj segment koji meni smeta, da ga ne koristimo mi ni kroz nekakve dio povijesti u djeci u školi, bar iz ovog podneblja, da se više priča o tome, da se više to na jedan način neke tribine, da jednostavno da više damo do važnosti i da kažemo da je to bilo to. Thank you.
Evo dakle, da pitamo i sad pri samom kraju, odakle u stvari sad tolika važnost za sami sakralni objekt, po vama? Sakralni i zbog duhovne vrijednosti njegove, ali sa druge strane, što je i Pave htio reći, ja nadam se da se to moglo i naslutiti između njegovih redaka, važnost i Poljičkog statuta i same građevine crkve Svetog Klimenta za sviju, počevši od Ministarstva kulture Republike Hrvatske i do svih drugih. Ako se Poljički statut prevađao na ruski, na španjolski, na njemački, na engleski, ako se na velikim katedrama diljem Europe znanstvenici bave temom Poljičkog statuta, onda je i vrijeme da Poljički statut i crkva Svetog Klimenta budu tako i vrednovani. U najmanju ruku da dobije bar ono zavrijeđeno muzej Poljičkog statuta ovdje na temelju gdje su popovi glagoljaši njega i stvarali. U ovoj crkvi se nalazi bezbroj zavjetnih darova koji bi se onda mogli i pohraniti u ovom onakvom dosljednom načinu kako to i priliči. Dobro. Da pitamo, na kraju Pao ima u sitom dijelu je i društvo kulturno Sveti Klement, tako? Da kažemo ukratko gledateljima da se okrenemo prema kameri. Šta su djelatnosti, šta radite za trenutno, šta spremate? Imali u planu nekakva fešta, nešto? Mi uvijek imamo planova. Evo, prvo što nam je, to ćemo proslaviti, znači, pokušat ćemo dostojanstveno proslaviti dan naše župe, dan mjesnog odbora, našeg zaštitnika Kulturno-umjetničkog društva Svetog Klimenta, 23.11. Znači, dan prije uoči Svetog Klimenta, bit ćemo gore u školskom prostoru, da ćemo jedan dramski komad Pučkog kazališta Sinj. Sutradan na blagdan Svetog Klimenta misa je u 10.30 svećena. To je 23. tako? Je, 23.11. Misa je u 10.30 svećena misa zajednička sitno donje i sitno gornje. Na večer će biti jedan svećani koncert uz jedan domnjenak, također gore u prostorima školske zgrade, jer mi smo u sitnome apsolutno zakinuti za takove prostore. Mi nemamo, evo, imamo kulturno-umjetničko društvo, nadam se da radimo dobro, mi nemamo, doslovno nemamo ni pastoralnu dvoranu, nemamo ni prostore kulturno-umjetničke udruge gdje bi mogli davati nekakve, osim ljeta, vani. Tako da smo što se tiče toga dijela zakinuti, ali evo u tom malom prostoru borimo se koliko možemo i radimo iz petnih žila da to bude kvalitetno. A ja bih rekao da dijelite sudbinu brojnih kulturno-umjetničkih društava koje sam vam posjetila diljem Hrvatske. To je tako, a pogotovo u vrijeme ove besparice. Ja pristajem na tu ocjenu da dijelimo i da jedva spajamo kraj s krajem. Ali ja ne bi bio ja kad bi pristao na ono to je dobro. Za mene ne postoji to je dobro, za mene postoji samo može biti bolje i mora biti bolje. I cijela snaga i ono što želimo u mjestu i sve ostalo se svodi na to, ako je dobro, dobro je, ali uvijek može biti bolje i treba težiti tome da bude nešto bolje. Šta je Mladenka htjela još na kraju poručiti? Mladenka još jedan put htjela poručiti da je sitno gornje dragulj Poljica, da su svi dobro došli, a usto još želim reći da uz onaj naš rad kojeg ste napomenuli, vi znate da smo mi neumorna udruga, pošto će i kroz ovu emisiju ići slajdovi naših novih fotografija iz monografije koju pripremamo Život na kamenu. Evo, ja bih samo za kraj pozvao od srca sve Poljičane, sve ljude dobre volje, pola Splita ja bih se mašio te brojke je porijeklo iz Poljica. Pa zašto ne bi došli Splićane ovdje na misu na proslavu Svetog Klimenta 23.11. Zašto ne bi došli? Evo ga da čujemo još i ove posljednje riječi naše Mladenke. Prije 349 godina, dakle 1644. godine kada se slavio Sveti Klimenat na 23. studenoga, izvan čematorija pekao se bol na ražnju. Između hodočasnika jedan se odvaži i upita velikoga kneza. Veliki kneže, što je gore od zuluma janjičarskog? Kuga, rat, potres, a neko od didića dični poljički reče, zulum domaći.
Nemojmo biti krivci na propadanju svoje baštine, održavajmo je, jer oni ljudi koji ne poznaju svoje podrijeklo, svoj identitet, su samo usahle grane bez korijena. Pozivamo vas, dragi gledatelji, svi, a ovo je bila naša lipa, kratka, kako kažu Splićani, vizita jedinstvenom spomeniku hrvatske kulture, crkvici Svetog Klementa. Ja se nadam da ćete biti zadovoljni sa ovom malom reportažicom, a i svime što ćete vidjeti i fotografijama i napevima koje ćete čuti TV Užanca, televizije Mreže. Najljepše vas pozdravlja. Hvala vam puno.